Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedan dnevni divan. Pogledajte što smo vam pripremili za danas. Tjedan EU fondova je postala tradicija kojom Agencija za razvoj i investicije grada Vinkovaca VIA zajedno s partnerima upoznaje građane s EU projektima koji se provode u Vinkovcima i Vukovarsko-srijemskoj županiji. I ove godine se trebao održati sajam EU fondova na Vinkovačkom korzu zajedno s djecom i njihovim cvjetnim korzom, no zbog globalne pandemije virusa COVID-19 neće, sve aktivnosti se održavaju online. Od ponedjeljka 11. svibnja mlađi osnovnoškolci, učenici od 1. do 4. razreda trebali bi ponovno sjesti u školske klupe, no samo oni čiji roditelji pristanu na povratak u trenutnim uvjetima, javnost i struka podijeljeni. Slijedi nam pregled dnevnih aktualnosti, pogledajte vijesti. Istraga bi trebala otkriti uzrok pada vojnog zrakoplova u kojemu su poginula dvojica vojnih pilota, natporučnik Marko Novković i kadet poručnik Luka Jagatić. Trenažni zrakoplov Hrvatskog ratnog zrakoplovstva Zlin pao je jučer poslijepodne u Biljanima Donjim pokraj Zemunika tijekom redovite obuke. Jutros, nešto prije 9 sati, u Banske dvore došao potpredsjednik vlade i ministar obrane Damir Krstičević, a koju minutu kasnije i premijer Andrej Plenković, koji bi s njim trebao razgovarati pošto je podnio ostavku nakon što su jučer u zrakoplovnoj nesreći poginula dva pilota Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Sućut obiteljima stradalih izrazili su predsjednik Zoran Milanović, predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković i premijer Andrej Plenković. Načelnik glavnog stožera admiral Robert Hranj naložio je provođenje temeljite istrage. Na otoku Braču novih je 9 osoba pozitivno na koronavirus. Nalaze se u samoizolaciji i u stalnom su kontaktu s epidemiolozima, doznaje se iz stožera civilne zaštite. 9 novooboljelih osoba bilo je u kontaktu s jednim mještaninom kojem su išli u posjet nakon što se iz splitske bolnice gdje je bio hospitaliziran vratio kući na Brač. Nakon što se otkrilo da je bivši pacijent zaražen koronavirusom, jučer su uzeti brisevi svih njegovih kontakata, od kojih je njih 9 pozitivno. Očito je Brač postao novo žarište koronavirusa, pogotovo kada se zna da će ukupan broj zaraženih biti veći s obzirom da zaraženih ima u Pučišćima, Nerežišću i Supetru. Vukovarsko-srijemska županija 10. dan bez novooboljelih osoba od COVID-19 virusa, te je tako i dalje ukupno 40 oboljelih osoba. Trenutno u županiji je jedna hospitalizirana osoba koja nakon ranijeg otpusta iz bolnice ima pogoršanje simptoma. U protekla 24 sata nema novih izlječenih osoba, te ukupno do sada imamo 28 izlječenih osoba na području županije. Također, u istom razdoblju je testirano 39 osoba, što iznosi ukupno testiranih do sada na području županije 1347. U samoizolaciji na području županije nalazi se 401 osoba, a tijekom jučerašnjeg dana zaprimljene su 2 prijave o kršenju samoizolacije, te s provjerom se utvrdilo kako su u oba slučaja prijave osnovane. Objekti za karantenu osoba te objekti za karantenu vozača kamiona u Vukovarsko-srijemskoj županiji su demobilizirani. COVID-19 ambulante osnovane pri domovima zdravlja su zaprimile 44 poziva sa sumnjom na bolest COVID-19 virusa. Od ukupnog broja pozitivnih na koronavirus u Vukovarsko-srijemskoj županiji je pozitivno 6 zdravstvenih radnika. Danas pretežno sunčano i toplo, vjetar većinom slab, popodne i umjeren, južni i jugozapadni, uz obalu i zapadni. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 21 i 26 Celzijevih stupnjeva.
pogled još i stanje na cestama. Zbog privremene regulacije prometa na pojedinim dionicama cesta vozi se usporano uz povremene zastoje. Povremeni zastoji mogući su i na dionicama gdje policijski službenici kontroliraju provođenje mjera stožera civilne zaštite. Vozačima savjetujemo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama te održavaju sigurnosni razmak između vozila. Uz povoljne vremenske uvjete u prometu je svakodnevno veliki broj biciklista, mopedista i motociklista. Vozače ostalih vozila upozoravamo da prilikom uključivanja u promet, prestrojavanja, pretjecanja, obilaženja, polukružnog okretanja ili skretanja pripaze upravo na kategoriju sudionika u prometu, te im ne oduzimaju prednost prolaska na raskrižjima. Bicikliste, mopediste i motocikliste također podsjećamo da poštuju prometne propise i ograničenja brzine, stoji u izvješću HAK-a. Svaki dan na vašem stolu domaći bijeli rezani kruh. Pronađite ga u Boso i NTL trgovinama. Svaki dan sa srcem od 1989. godine. Zasladite svaki dan uz najdraže kolače. Tradicionalni recepti i kvalitetni sastojci neodoljiva su kombinacija za naše domaće Mađarice. Dostupno u svim NTL supermarketima regije Istok i Boso trgovinama. Stanić, d.o.o. Vinkovci. Vrijeme je za glazbu, vrijeme je za današnji hit dana. Što je bilo nekad, bilo je, cijeli svijet stao je. Vrtio se dugo ljubavi, malo nek odmori. Dani danas traju predugo, srce još se nije naviklo, da zauvijek si moj, a nisi više svoj, kad na distanci smo. Koliko vrijedi jedan zagrljaj, sjeti se kad svemu dođe kraj, zažmiri broj do sto, jer proći će i to, proći će i to. Sam na rivi, a ti sam, prazan grad, cijeli dan. Prođe zima, prođe proljeće, fališ mi najviše. Dani danas traju predugo, srce još se nije naviklo, da zauvijek si moj, a nisi više svoj, kad na distanci smo. Koliko vrijedi jedan zagrljaj, sjeti se kad svemu dođe kraj, zažmiri broj do sto, jer proći će i to, proći će i to. Nije naviklo da zauvijek si moj, a nisi više svoj, kad na distanci smo. Koliko vrijedi jedan zagrljaj, sjeti se kad svemu dođe kraj,
zažmiri broj do sto, jer proći će i to, proći će i to. Znači, radi se o dječjem vrtiću Sribor, budućnosti Pčelica. Energetska obnova završena je 2019. godine u proljeće. Obnovljena je fasada, postavljeno je novo grijanje u nekim vrtićima, nova rasvjeta. Plafoni su se uredili, znači uredili smo parkete, promijenili slavine. Uredili smo znači velike poslove koji su koštali nešto manje od 5 milijuna kuna. Samim, evo, nakon godinu dana, kada sagledamo, vidi se značajna ušteda, vidi se da smo poprimili jedan novi izgled, svi vrtići su nam puno, puno ljepši, izolirani, jer je fasada postavljen stiropor i u svakom slučaju sad su to puno, puno bolji uvjeti za život djece u vrtiću. Nadam se da će se tek sada, nakon ovih godinu dana, kako smo završili obnovu, pokazati koliko smo zapravo uštedjeli na toj energetskoj obnovi, jer do tada su nam troškovi grijanja bili izuzetno veliki, kao i troškovi rasvjete i potrošnje. Nadam se da će to sada pokazati koliko smo zapravo dobili ovom energetskom obnovom. Radovi na energetskoj obnovi osnovne škole Anton Gustav Matoš započeli su u rujnu mjesecu 2019. godine. Ugovorna vrijednost radova iznosi 9 milijuna i 650 tisuća kuna. Moram reći da se na osnovnoj školi Anton Gustav Matoš, što se tiče energetske obnove, vršiti obnova vanjske fasade, cjelokupne ovojnice kamenom vunom debljine 15 cm, kompletna elektroinstalacija, te isto tako strojarstvo. Na osnovnoj školi Anton Gustav Matoš radi svih ovih izmjena očekujemo znatne uštede kako električne, tako i toplinske energije. Moram reći da što se tiče strojarstva, mijenja se kompletna kotlovnica škole, isto tako termoglave u svim učionicama škole. Moram napomenuti da se isto tako radila kompletna obnova i izmjena vanjske stolarije škole, kao i kompletan krov škole. Radovi na energetskoj obnovi osnovne škole Vladimir Nazor započeli su u mjesecu listopadu 2019. godine. Ugovorna vrijednost radova je 8 milijuna i 500.000 kuna. Isto kao i na osnovnoj školi Anton Gustav Matoš, radi se sve ono što pripada energetskoj obnovi, a to je strojarstvo, elektro, radovi, te radovi vanjske ovojnice, vanjske fasade osnovne škole.
Tjedan EU fondova postala je tradicija kojom agencija zajedno s partnerima, agencija VIA za razvoj investicije grada Vinkovaca, provodi sa svojim partnerima u našem gradu i županiji. Inače su to brojne aktivnosti koje su u našem gradu i županiji, no ove godine sve online. Sa mnom je u studiju gospodin Josip Romić, on je voditelj odjela komunalne infrastrukture i energetske učinkovitosti Agencije za razvoj investicije grada Vinkovaca. VIA. Dobar dan i dobro nam došli. Dugačak naziv, ali idemo po redu. Dakle, što za vas predstavlja Evropski fond i općenito ovaj tjedan? Evropski fond ili Evropski, za mene imamo pet osnovnih fondova. Evropski fond za regionalni razvoj, kohezijski fond, Evropski fond za ruralni razvoj i poljoprivredu, Evropski fond za ribarstvo. Ja bih se posebno osvrnio na Evropski fond za regionalni razvoj koji je posebno usmjeren na gospodarsku i socijalnu koheziju kako bi se smanjivale razlike između regija unutar članica Evropske unije. Cilj samog fonda je prije svega usmjeren na proizvodne investicije kako bi se otvarala nova radna mjesta, infrastrukturne investicije, lokalni razvoj, razvoj malog i srednjeg poduzetništva. U biti možemo u kratkim crtama reći da su evropski fondovi akceleratori gospodarskog rasta i razvoja i pomoću njih lakše dolazimo do određenih investicija i provodimo željene investicije. Da li se konkretno sada pričamo o energetskim obnovama, da li se one financiraju iz Evropskog fonda za regionalni razvoj? Tako je. Projekti energetskih obnova u gradu Vinkovcima provode se u sklopu poziva energetska obnova i korištenje obnovljivih izvora energije u zgradama javnog sektora, koji je raspisan od strane Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja, a financijska sredstva osigurana su kroz Evropski fond za regionalni razvoj i operativni program konkurentnost i kohezija. I koji svi projekti spadaju trenutno u vašu ingerenciju? Imam trenutnu provedbi energetske obnove osnovne škole Antuna Gustava Matoša, energetska obnova osnovne škole Vladimira Nazora, obnova zgrade arhiva i zgrade Sokolskog doma u Vinkovcima. Kako je na vas utjecala sad ova situacija sa koronavirusom? Da li je bilo nekih zastoja ili sve dalje ide po planu? Pa imali smo, pošto je to globalna pandemija i morali smo se opet pridržavati određenih distanciranja i provoditi mjere koje nam je ministarstvo raspisalo da bi se suzbila pandemija i smanjilo njeno širenje. Tu su na pojedinim gradilištima kod izvođača bio određeni broj radnika, odnosno umanjeni broj, i imali smo poteškoća prilikom dobave određenog građevinskog materijala kao i sa samim transportom iz zemalja članica Europske unije. Vjerujem da građane najviše zanima energetska obnova kuća. Imali smo nedavno i vašu kolegicu koja je nešto govorila o tome, govorila je o radionici. Imali tu pomaka? Kako je prošla radionica? Na radionicu smo imali jako pozitivne komentare i imali smo veliki broj posjetitelja. Prema indikativnom planu sam poziv bi se trebao dogoditi tijekom 6. mjeseca ove godine, kako energetska obnova obiteljskih tu kuća, tako i energetska obnova više stambenih zgrada. No međutim, zbog same korone želim napomenuti da je to samo indikativni plan i da je taj plan podoban odgađanju. Što je s ostalim projektima koje ste nabrojali, u kojoj su oni fazi? Sva četiri projekta energetske obnove su u fazi provedbe. Oni se svi drže u okvirima dinamičkog plana. Mogu reći da je za sve te projekte nositelj grad Vinkovci i da je ukupna vrijednost tih navedenih projekata blizu 33 milijuna kuna, za što su nam osigurana bespovratna sredstva blizu 18 milijuna kuna koja su sufinancirana iz Evropskog fonda za regionalni razvoj. Grad Vinkovci kao nositelj projekta energetskih obnova također je potpisao ugovor sa Ministarstvom regionalnog razvoja
i provedbe EU projekata, gdje nam sufinanciraju u 60% iznosu vlastiti prihvatljivi trošak grada. I to iznosi negdje približno oko 8 milijuna kuna. Ima li na vidiku možda nekih novih projekata, možda nekih novih natječaja? Novi natječaj za energetske obnove za zgrade javne namjene imamo naravno u planu. Prema indikativnom planu to je 10. mjesec ove godine. Stalno radimo na planu energetske obnove, ali ne bi sada išlo detaljno s njima, ali to sve plan. Ne znam kako će razvijati situacija oko koronavirusa. Radimo energetske certifikate, radimo glavne projekte za energetske obnove, tako da sve je u postupku provedbe pripreme. Sudjelujete li vi u ovom tjednu EU fondova? Da. Sve online, da. Dakle, da. Prije je to bilo drugačije. No, sudjelujemo i kolegice moje, sudjelujem i ja. Sudjeluje prije svega Agencija za razvoj investicije putem Facebook stranica gdje prikazujemo sve naše projekte koje smo proveli, koji su u provedbi. Sudjelovali smo zajedno sa Razvojnom agencijom Vukovarsko-srijemske županije gdje smo prikazali projekte u provedbi i što planiramo dalje. Možemo li pozvati naše gledatelje gdje se mogu informirati ukoliko ih zanima bilo sve što? Dakle, što ih zanima vezano za energetske projekte, za generalno projekte Europske unije, mogu se javiti u Agenciju za razvoj investicije grada Vinkovaca VIADO. Gospodine Romiću, hvala vam na razgovoru. Nadam se da su naši gledatelji saznali nešto više o ovom području, o energetskoj obnovi. Nadam se kad bude ova energetska obnova kuća, da ćemo, kad to sve krene, da ćemo vas opet ugostiti da nam kažete kakve su novosti. Hvala vama i lijep pozdrav gledateljima. Lijep pozdrav i vama, a mi, dragi gledatelji, idemo dalje s programom. Članice Europske unije i ove godine 9. svibnja obilježavaju Dan Europe kada se slavi mir i jedinstvo u Europi, dok se tjedan u kojem se obilježava Dan Europe slavi kao EU tjedan. Vukovarsko-srijemska županija će od 4. do 9. svibnja nizom aktivnosti također obilježiti EU tjedan i to po prvi puta zbog izvanredne situacije s pandemijom koronavirusa, online komunikacijom i uz pomoć elektronskih kanala komunikacije kako bi građanima približili Europsku uniju i sve ono što ona pruža. To je inače sjećanje na 1950. godinu kada je francuski ministar vanjskih poslova Robert Schuman zapravo donio prvu deklaraciju i prijedlog o prvoj zajednici evropskih država koja je zapravo pretiča Evropske unije i iz toga razloga od 80. godina 9. svibnja se obilježava kao dan Evropske unije. Na taj dan sve zapravo evropske institucije koje zapravo rade sa EU fondovima i pružaju određene usluge građanima zapravo imaju dane otvorenih vrata i koriste razno razne aktivnosti kako bi zapravo približili Europsku uniju, sve ono što ona pruža svojim građanima, njene vrijednosti svim građanima Europske unije. Iz tog razloga mi smo i ove godine organizirali program EU tjedna. On je nešto drugačiji nego prijašnjih godina zbog nemogućnosti javnih nastupa. Iz toga razloga smo ga odlučili više fokusirati kroz elektronske medije, ali i putem raznih internet sadržaja. Pomoću Zoom aplikacije u obliku webinara, točnije audiovizualne edukativne prezentacije koja se odvija na internetu, sudionici seminaru mogu pristupiti bilo kad i bilo gdje. Time je Razvojna agencija Vukovarsko-srijemske županije prilagodila način informiranja situaciji. Evo, danas će biti taj stručni webinar za stručnu javnost. Tu smo pozvali naše jedinice lokalne samouprave i naše razvojne dionike s područja naše županije da sudjeluju u webinaru, a tema je vezana za program ruralnog razvoja i uspješne projekte koji se financiraju iz ovoga programa. Današnji webinar pod nazivom Primjeri dobre prakse s naglaskom na program ruralnog razvoja organizirali smo mi kao regionalni koordinator u suradnji sa
LAG-ovima i lokalnim razvojnim agencijama s područja naše županije. S obzirom da je program ruralnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje od 2014. do 2020. godine, odlučili smo ove godine malo porazgovarati o tome što smo napravili u proteklih 6 godina. S obzirom da je 2020. godina zapravo zadnja godina kada možemo ugovarati sredstva iz ovoga programa, pa smo tako odlučili da svaki od razvojnih dionika koji danas sudjeluje na ovom webinaru predstavi po jedan projekt kao primjer dobre prakse koji su proveli ili ga još uvijek provode. Osim navedenih, na webinaru sudjelovat će i općine s područja naše županije te predstavnici same Vukovarsko-srijemske županije, a također pozvali smo i županijske tvrtke Agroklaster i Ekosustav. Današnja radionica, odnosno webinar, se održava u okviru projekta ESI fondovima do održivog razvoja Vukovarsko-srijemske županije 2 ili popularno kako mi zovemo tehnička pomoć 2. Upravo iz razloga jer u okviru nje su osigurana sredstva za pružanje tehničke, odnosno stručne pomoći jedinicama lokalne i regionalne samouprave, svim javnopravnim tijelima i javnim ustanovama s područja naše županije. Predstavljeni su i otvoreni natječaji u najavi u okviru programa ruralnog razvoja za 2020. godinu, čija aktivnost se provodi u okviru projekta ESI fondovima do održivog razvoja Vukovarsko-srijemske županije 2, koji su financira Europska unija iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Projekt je započeo 1. travnja 2019. godine, u trajanju je od nepunih 5 godina, zaključen sa prosincem 2023. godine. Sredstva za financiranje projekta osigurane su iz Europskog fonda za regionalni razvoj, operativni program konkurentnost i kohezija, 85%, a ostali 15% su financira naš osnivač, odnosno Vukovarsko-srijemska županija. S obzirom da smo u 2020. godini, koja je ujedno zadnja godina u kojoj se mogu ugovarati sredstva iz programa ruralnog razvoja, odlučili smo, sada kad smo isprezentirali sve projekte koje smo napravili, proveli u proteklih 6 godina, prezentirati i otvorene natječaje, te natječaje u najavi za 2020. godinu. Od otvorenih natječaja tu imamo natječaje namijenjene šumoposjednicima te udrugama šumoposjednika, a odnose se na uspostavu i uređenje poučnih staza, vidikovaca i ostale manje šumske infrastrukture, te konverziju degradiranih šumskih stojina i šumskih kultura. Nadalje, otvoren je natječaj i potpora za očuvanje, održivo korištenje i razvoj genetskih izvora u poljoprivredi koji je namijenjen javnim tijelima i pravnim osobama koje se bave očuvanjem biljnih i životinjskih genetskih izvora. Također tu su i natječaji za operativne skupine te provedbu aktivnosti projekta suradnje namijenjenih našim LAG-ovima. Za privatni sektor imamo natječaj kao potpore za sudjelovanje poljoprivrednika u sustavima kvalitete. Tu su prihvatljivi korisnici svi aktivni poljoprivrednici, a natječaj se odnosi na pokriće troškova uspostave zaštićenih oznaka izvornosti, oznaka zemljopisnog porijekla i primjerice pokretanje sustava ekološke poljoprivredne proizvodnje. Također, otvoren je i natječaj obnova poljoprivrednog zemljišta i proizvodnog potencijala, te povećanje dodane vrijednosti poljoprivrednim proizvodima, što je zapravo jedan od popularnih natječaja u sklopu ovoga programa. Također, u sklopu iste mjere, mjere 4, raspisana su i dva natječaja za korištenje obnovljivih izvora energije, onaj u primarnom i onaj u sekundarnom poljoprivrednom sektoru. Također, osim spomenutih, raspisane su otvoreni su natječaji iz mjere 6 za razvoj i za pokretanje nepoljoprivrednih djelatnosti. Ove mjere, odnosno ovi natječaji, su također vrlo popularni kod svih naših poljoprivrednika. Od natječaja u najavi imamo za svibanj najavljene natječaje za uspostavu proizvođačkih grupa i organizacija, natječaje za ulaganje u šumsku infrastrukturu te neproduktivna ulaganja povezana sa očuvanjem okoliša. Također, najavljeni su natječaji kao potpora za aktivnost informiranja i promoviranja poljoprivredno-prehrambenih proizvoda te uspostavu kratkih lanaca opskrbe lokalnih tržišta. Također, dva
jako bitna natječaja za koje zapravo privatni sektor pokazuje najviše interesa su ulaganje u fizičku imovinu, također mjera 4, znači ulaganje u rekonstruiranje, modernizaciju i povećanje konkurentnosti poljoprivrednih gospodarstava i to u dva sektora, peradarstvo i ulaganje u proizvodnju krumpira. Nadalje, najavljeni su natječaj iz još jednom u ovoj godini obnova poljoprivrednog zemljišta i poljoprivrednog potencijala. To je natječaj kroz koji se dodjeljuju potpore za obnovu poljoprivrednog potencijala narušenog elementarnim nepogodama i katastrofalnim događajima kako bi se osigurao nastavak i održivost poljoprivredne proizvodnje. Nadalje, imamo i potporu za sudjelovanje poljoprivrednika u sustavima kvalitete. Još jednom, također, dva puta će ovaj natječaj biti objavljen kroz 2020. godinu, te svake godine aktualan natječaj iz mjere 17 za osiguranje usjeva životinja i biljaka svim poljoprivrednim proizvođačima. U okviru aktivnosti i online info dana uspješne projekte s područja Vukovarsko-srijemske županije predstavili su i korisnici projekata. U sklopu webinara razgovarati ćemo o projektima kao što su nerazvrstane ceste, dječji vrtići, vatrogasni domovi, projekti koji su se provodili u suradnji sa privatnim gospodarstvenicima, odnosno našim OPG-ovcima, ali također i razgovarati ćemo o projektima kao što su poduzetnički inkubatori koji su izgrađeni na području naše županije. Koji je neki najuspješniji zapravo projekt koji se provodi u tom razdoblju? Pa definitivno projekt naše županije, to su javne sustavi navodnjavanja. Oni su i najvrijedniji i zapravo dva najveća projekta stavljena u javnu službu. Riječ je o dva projekta, znači navodnjavanja ovdje u Vinkovcima na Sopotu i drugi je Blata Cerna. A za sve poznavatelje Europske unije, Razvojna agencija pripremila je i Facebook kviz koji će se svakoga dana u razdoblju od 4. do 8. svibnja održavati točno u podne. Na našoj društvenoj Facebook mreži imamo nagradna pitanja i tijekom tjedna dodijelit ćemo 50 poklon paketa od strane Razvojne agencije. Evo, tu imamo veliki odaziv naših Facebook prijatelja. Isto tako, 8. svibnja predviđen je za radio kviz i to na čak 3 radija, Vinkovci, Vukovar i Županja. U tim radio emisijama djelatnici Razvojne agencije pričati će o Europskoj uniji i o Europskom tjednu, njegovom značaju. Tijekom emisije dijelit će se vrijedne nagrade svim slušateljima koji točno odgovore na postavljeno pitanje. Oni najmlađi, točnije učenici od 5. do 8. razreda s područja Vukovarsko-srijemske županije, moći će zaigrati i kviz za školarce. Također bit će pitanja vezana za Europski tjedan, odnosno Europsku uniju, i on se provodi preko interneta, internet aplikacije, tako da je omogućeno svim učenicima da se zapravo priključe od svoje kuće. Tu će također za sve one najuspješnije su, dakle, imamo vrijedne nagrade, a najbolja škola koja ostvari najbolji ukupni rezultat također će dobiti jednu vrijednu nagradu koju će moći koristiti u praktičnoj nastavi. Za kraj možemo još samo reći kako su za 3 učenika koji su najbolje riješila kviz, bez obzira koju školu pohađaju, predviđene i 3 nagrade, i to mobitel, GoPro kamera i tablet. Proglašenje pobjednika predviđeno je na Dan Europe, točnije 9. svibnja 2020. godine, na službenoj web i Facebook stranici Razvojne agencije Vukovarsko-srijemske županije, te mailom kroz koje će Razvojna agencija obavijestiti školu pobjednika i škole koje pohađaju pojedinačni učenici koji su osvojili nagrade. Nastavljamo pričati o projektima VIA agencije, Agencije za razvoj investicije grada Vinkovaca. S nama je danas i Marina Hodak-Domaćinović. Ona je voditeljica odjela društvenih djelatnosti i pričat ćemo o prekograničnoj suradnji. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Za početak ste nam došli predstaviti projekt Panonija Gourmet. Možemo objasniti našim gledateljima kakav je to projekt
i tko sve tu sudjeluje. Možemo. Znači, to je projekt iz programa prekogranične suradnje Hrvatska-Srbija. Imamo dva partnera sa strane Republike Srbije i dva partnera s Republike Hrvatske. Partneri u Srbiji su Univerzitet Edukons i turistička organizacija općine Irig. A sa hrvatske strane to su grad Vinkovci i Agencija za razvoj investicije grada Vinkovaca. I kako će izgledati? Što je to konkretno? Možemo li našim gledateljima pojasniti? To je dakle nekadašnji Pikov stan. On se obnavlja. Kako to sad izgleda? Znači, na Pikovom stanu, to je Šokačkom stanu, rekonstrukciju ukupno radimo od Pikovog stana i radimo tamo gourmet centar koji će okupiti sudionike iz cijele prekogranične regije, gdje će se vršiti edukacije, radionice, znači lokalnih proizvođača, tradicijskih proizvoda, ugostiteljskih objekata i svi koji zainteresirani koji žele sudjelovati. Znači, prvo ćemo kroz početnim fazama projekta ćemo raditi identifikaciju nekakvih autentičnih resursa, te ćemo razviti standardizaciju kroz knjigu standarda, te sve te proizvode brendirati kroz novi brend Eat Pannonia, te ćemo na taj način promovirati te proizvode i svi koji žele sudjelovati mogu se uključiti i dobiti brand Eat Pannonia i time zaštititi svoje proizvode te pomoći pri razvoju tog samoga brenda. Znači, Šokački stan će biti sa hrvatske strane gourmet centar. Jedan isti takav se radi i sa strane Republike Srbije. On će biti u Vrdniku. Znači, on će biti opremljen sa profesionalnom kuhinjom, oba znači centra, sa prostorom za degustaciju i edukaciju, te sa izložbenim prostorom, gdje će se okupljati sudionici i eksperti sa područja poljoprivrede, prehrambene tehnologije, turizma, te ćemo sve sudionike obučavati način na koji se proizvoditi proizvode po nekakvim tradicijskim recepturama i svi će moći, znači, nakon završene edukacije dobiti oznaku brenda Eat Pannonia. Održana je početna konferencija i Plava Vinkovačka televizija je sudjelovala. Prenosili smo dio u živo. Možete li nam reći kako je prošlo, tko je sve bio? Pa jako je dobro prošlo. Znači, bili su svi sudionici naših gradskih vlasti kao i Vukovarsko-srijemske županije, te naši partneri iz Republike Srbije. Međutim, imali smo mali problem zbog ove pandemije koja je bila u začetku, pa su se ljudi dosta bojali, jel, dolaska, pa su svi pitali kakve su pravila pri dolasku, ali dobar je bio odaziv, bilo je oko 100 uzvanika, tako da je sve, zadovoljni smo kako je prošlo. Spomenuli ste lokalne poduzetnike, u razgovoru smo prije emisije spominjali OPG-ove, neke stare zanate, sve nešto što bi se moglo ukorporirati, što bi se moglo predstaviti tamo na tom Šokačkom stanu. Možete li nam reći ko sve može sudjelovati i što bi to za njih moglo značiti? Znači, svi proizvođači nekakvih poljoprivrednih proizvoda, znači sirovina, začina, nekakvih dodataka, onda proizvođači konačnog proizvoda, ulje, med ili slični, te ugostiteljski objekti koji će nuditi takva jela koja su napravljena po tim tradicijskim nekakvim recepturama. Znači, mi ćemo pozvati sve sudionike i drago bi nam bilo da se što veći broj odazove, da možemo razvijati taj vid gastronomskog turizma, što će utjecati na ruralnu zajednicu u biti, jer će povećati njihove prihode i time povećati i turizam, jel? Slavonija, odnosno Vukovarsko-srijemska županija, Vinkovci, stvarno su pogodan teren za gastronomski turizam. Imam svega za ponuditi. Tako je. Recite, kakva je ta onda međugranična suradnja? Kako to teče? Pa jako dobro surađujemo, znači pomažemo si u razmjeni iskustva, znači dosta smo slični po tim nekakvim tradicijskim kulturama, tako da je za sad suradnja vrlo dobra i ja se nadam da će tako i nastaviti. Ne sumnjam i nadam se da ćemo i nastaviti u budućim projektima raditi zajedno, da bi razvili, da ne stanemo samo na ovome, nego da razvijamo čitavo to područje oko Šokačkog stana, znači imaju tu tamo voćnjaci, one kućice od blata, tako da bi mi nastavili širiti to turističko područje. I kada se očekuje realizacija samog projekta? Koliko je ova cijela situacija oko pandemije koronavirusa, koliko je to usporilo? Pa usporilo je malo, jer smo za sad imali te nekakve lakše aktivnosti koje smo mogli sve provoditi online. Sad kreće nabava za izvođača radova za rekonstrukciju Šokačkog stana, tako da mi smo imali sreće što nismo bili u toj fazi provedbe projekta, da to jako utječe na nas.
Mi mislim da ćemo nastaviti, da ćemo sve završiti u roku. 24 mjeseca je provedba projekta. Projekt je vrijednosti nekih 1,5 milijuna eura. Sufinanciranje je 60%, znači nekih 917 tisuća eura je sufinanciranje iz Europskog fonda za regionalni razvoj i IPA 2 fondova Europske unije. Koliko je teško povući novce iz EU fondova i koliko smo mi uspješni, odnosno koliko ste vi uspješni, vi agencije u tome? Pa, mi smo dosta uspješni. Znači, jako puno imamo sad projekata koje trenutno provodimo i grad i agencija kao partner gradski. Nije takav problem povući projekte. Problem je kasnije u provedbi. Znači, jer mi tek nakon što potrošimo određena sredstva možemo tražiti povrat tih sredstava, tako da moramo biti likvidni prije nego što dobijemo ta sredstva. Koliko je komplicirana pripremna dokumentacija? Koliko je to zahtjevno za ispoštovati, znači, sva ta pravila koja nalažu? Jako puno papirologije u pitanju. Znači, svaka stavka vam se gleda. Znači, ne smijete, ne znam, jako puno odstupati od bilo čega što napišete u prijavi. Tako da je dosta to komplicirano. Dosta je velika papirologija u pitanju. I ima prekogranična suradnja, postoje li neki projekti novi u planu, nešto slično kao Panonija Gourmet? Pa mi se nadamo da će biti, čekamo sad novi natječaj, novi program u stvari kakav će biti. Čekamo da vidimo gdje ćemo se moći prijaviti. Uglavnom mi planiramo nastaviti sa razvojem tog područja tamo, tako da evo, radujemo se suradnji i sa partnerima sadašnjim, a i sa budućim. Tjedan je EU fondova, inače je to drugačije bilo organizirano, bile su razno razne aktivnosti širom grada i širom naše županije. Sada je to sve online. Da li ste i vi sudjelovali u tome? Jesmo, znači Panonija Gourmet je isto promoviran kroz tjedan EU fondova na našim Facebook stranicama agencije. Znači, prikazana je virtualna šetnja kroz obnovljeni Pikov stan. Pa evo, neka svi pogledaju zainteresirani i komentiraju kako im se sviđa. To je zaista zanimljivo, virtualna šetnja. Dakle, poštovani gledatelji, možete pogledati. Ja vjerujem da ima i na vašim stranicama se može naći ta virtualna šetnja kroz Pikov stan i kako bi taj projekt trebao izgledati. Hvala vam lijepa što ste bila moja današnja gošća u Plavom divanu. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve od projekata VIA agencije, a mi idemo dalje s programom. Thank you.
Poštovani gledatelji, mi idemo dalje s programom i dalje smo u dnevnom divanu. Pogledajte što smo vam pripremili danas, što vježbati i kako vježbati. Ostanite fit u splavu. Danas imamo trening as many round as possible, odnosno maksimalan broj ponavljanja u zadnom vremenu. Imamo 6 različitih vježbi. Svaka vježba se radi 6, 10 do 15 puta i radit ćemo to 5 do 30 minuta. Znači, početnici mogu raditi 5 do 10 minuta, malo napredniji vježbači 20, a oni najjači, ako mislim da možete 30 ili čak i više, ali 30 minuta je sasvim dovoljno za jedan odličan trening. 6 različitih vježbi, 5 minuta do 30 minuta, svako po svom izboru i odličan trening. Radimo 5 do 30 minuta, maksimalan broj ponavljanja u zadanom vremenu. Okay, ja se pripremi, 3, 4, može. Prva vježba koju radimo, čučanj, korak do korak, idemo gore. Spustimo se u čučanj, lijevo, desno, to je jedno ponavljanje. Dole, znači brojimo samo čučanj. Radimo 6 ponavljanja. To je to, super. Gore, to. Druga vježba koju radimo, skokovi uporu s noge na nogu. Ovo je intenzivnija varijanta, možemo raditi sporije. Molim te, ja pokažu sporije bez skoka, znači samo prebacivanje s noge, to lagano, jedna noga, druga noga, to je to. 6 na jednu, 6 na drugu ili sa skokovima, super. Sljedeća vježba koju radimo su marinci i visoki skip. Idemo dole, napravimo jedan marinac, skočimo, idemo visoki skip. 4-5 ponavljanja, idemo dole, to, gore, tap, visoki skip, super. Radimo 6 ponavljanja. Ukoliko ne možete raditi sklek, možete se samo spustiti dolje. Ja sam vam te pokažu jedan bez skleka, znači sam da spuste. Legnete dole, dignete, super. Dole, ovo je sklek. Znači imamo dvije varijante, jedna za početnik i jedna za napredne. Sljedeća vježba koju radimo je dinamički iskorak. Radimo 6 ponavljanja na svaku nogu. Spustimo se dolje, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Idemo nazad, zamijenimo nogu, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Noge su po 90, leđa su ravno. Sljedeća vježba, čučanj, udarac s nogom. Jedan čučanj, idemo kick, super. 2, odlično. Tijelo čvrsto, trup nema aktiviran. Super, kad smo gore, aktiviramo gluteuse i kick. Kick mora biti eksplozivan, super. Disanje. To je odlično. Zadnja vježba koju radimo je kombinirani plank. Postavite se u plank, čvrsto kor, idemo jedna noga gore, druga noga dole, unutra, to, gore, lijeva, super, dole, unutra, odlično, gore, gore jedna, unutra, unutra, to je to, super, radimo isto 6 ponavljanja na svaku nogu, 1, 2, 3, 4, super, 1, 2, 3, 4, odlično. Nakon što smo napravili cijeli jedan krug svet iz početka, ponavljamo prvu vježbu, čučanj plus 2 bočna koraka, odlično. Nakon što se tijelo već krene umarati, pripazite na formu, budite koncentrirani, bez žurbe, nek svaki pokret bude kontroliran. Leđa su ravna, spuštamo se dolje, super. Disanje, lagani udisaj na nos, izdisaj na usta, to je odlično. Tempo držite i nemojte žuriti. Bitno je da odradimo sve vježbe pravilno. Nije bitna brzina, samo da je pravilno. I sljedeća vježba je ponovno skokovi u uporu. Znači možete ponovno, imamo znači dvije varijante. Ovo je super. Čvrsto sve, ruke su ispod ramena. To je to. Idemo dalje, marinci. Spuštamo se dole. Znači, nakon što završe svih 6 vježbi, vraćate iz početka, cilj je napraviti maksimalno u zadnom vremenu. Kao što sam rekao, 5 do 30 minuta, svako radi onoliko
koliko misli da može. Možete početnici krenuti s 5 i pomalo pojačavate dok ne dođete sve dalje i dalje. Ali kažem, više od 30 minuta nije potrebno. Super, Jaco. Jaco je u super formi, pa može raditi sve sa sklekovima. Odlično. Dinamički iskrok, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Druga noga, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naravno, svakoj vježbi, ukoliko smatrate da možete, možete neko opterećenje uzeti, tipa giriju od 8 kila, neke utege ili bilo šta drugo što bi vas opteretilo. Čučanj, super. Kod ove vježbe je izrazito bitno da su gluteusi aktivirani u gornjoj poziciji. Leđa su ravna, kik je eksplozivan, ovo je super. I kombinirani plank, zadnja vježba, 6 puta ima na svaku nogu. Znači 1, 2, 3, 4. Isto, gluteusi aktivirani, trup je aktiviran, ruke su po 90. S rukama nemojte previše lamatati lijevo, desno, bitno da je čvrsto, sve. Svaki pokret vam mora biti težak. Ukoliko vam je prelagano, znači da nešto ne radite dobro. Ali ovo je odlično. Lijeva, desna, gore, dole, to super. Bila je ovo uobičajena vježba u dnevnom divanu, a u nastavku emisije pogledajte kako je Goran Karan odlučio zabaviti publiku iz svoje dnevne sobe svirkom. Ima jedno svjetlo, nikad se ne gasi. Ima jedna sreća što mi život krasi. Ima jedno mjesto gdje se vlaga kriju. Ima jedno lice najdraže od sviju. Mirno spave dušo mala, čuvam te. Ispod zvijezda nisi sama, ljubim te. Gdje si ti? Gdje si ti? Traža sve, jedan cvijet u raju fali, to si ti. Ima jedno more, u oko je stalo. Ima jedno srce malo. Ima jedan osmijeh, važniji od svijeta. Od njeg mi se plaće, ta je ljubav sveta. Mirno spava dušo mala, čuvam te. Ispod zvijezda nisi sama, ljubim te. Gdje si ti? Gdje si ti? Anđeli traže
su jedan cvijet u raju fali, to si ti. Gdje si ti? Gdje si ti, anđeli? Traže se jer si ti, anđel najljepši, meni najdraži. Mirno spava dušo mala, ljubim te. Emu je australska ptica neletačica, odnosno poznati su pod nazivom ptica trkačica. On je izgledom izuzetno sličan noju, no nešto je niži, može biti visok do 190 cm. Ima također vrlo snažne noge sa tri prsta usmjerena prema naprijed, koje omogućavaju brzo trčanje, jer kako ne može letjeti, tako je trk jedini način kako može izbjeći grabežljivce. Njegovi glavni grabežljivci su dingopsi, a za mladunce su krupne ptice grabljivice, glavni grabežljivci. Emuji su poznati po tome što također i nesu vrlo krupna tamno-zelena jaja. To je dosta rijetko u ptičjem svijetu, tako da je emu jedan jako lijepi primjer. Isto tako imaju neobično perje, naoko izgledaju kao da su prekriveni dlakom, a u stvari to je posebno građeno perje koje je dvostruko i to je jedini slučaj zabilježen u ptičjem svijetu. Emuji imaju vrlo kompliciran i pomalo neobičan način razmnožavanja. Ženke su prilično agresivne prema mužjacima i one će se pariti i sa više mužjaka u sezoni jednog parenja. No, primarno će sa mužjakom prvim odabranikom izraditi gnjezdo, snesti jaja, može položiti do 24 jaja i onda ženka ostavlja mužjaka da se brine o gnjezdu i o jajima. Mužjak 2 mjeseca inkubira jaja, za to vrijeme niti jede, niti pije i jedino što ga ženka ponekad štiti od grabežljivaca, a također se brine da ne bi neka druga ženka došla se pariti s njima. Ženke će položiti ponekad i jaja u različita druga gnjeza kod drugih mužjaka, tako da svaki mužjak nije u biti siguran čija sve jaja inkubira. Mladunci kad se izlegnu, tada mužjak izuzetno brine o njima i mladunci izgledaju posve drugačije od svojih roditelja. Imaju karakteristično svjetlo paperje sa tamnim prugama, tako da su prugasti, ponekad bi se reklo, kao mali ptići tapiri. Emuji su svejedi i u prirodi će jesti različite sjemenke, plodove, izdanke biljaka, travu, ali poješće i različite kukce i njihove ličinke. Oni sakupljaju hranu na tlu, a također i čukaju hranu sa biljaka, sa grmlja i drveća. U zoološkom vrtu hranimo ih sjemenkama, voćem, povrćem i različitom biljnom hranom. I ovdje imamo jednu malu grupu emua koju čine 2 ženke i 1 mužjak. Prilično su stari, ali još uvijek se dobro drže. U zatočeništvu emuji mogu doživjeti čak i 20 godina. Poštovani gledatelji, 12 sati, prošao je puni sat našeg druženja, vrijeme je za vijesti. Istraga bi trebala otkriti uzrok pada vojnog zrakoplova u kojemu su poginula 2 vojnih pilota, natporučnik Marko Novković i kadet poručnik Luka Jagatić. Trenažni zrakoplov Hrvatskog ratnog zrakoplovstva Zlin pao je jučer poslijepodne u Biljanima Donjim pokraj Zemunika tijekom redovite obuke.
Jutros nešto prije 9 sati u Banske dvore došao potpredsjednik Vlade i ministar obrane Damir Krstičević, a koju minutu kasnije i premijer Andrej Plenković, koji bi s njim trebao razgovarati pošto je podnio ostavku nakon što su jučer u zrakoplovnoj nesreći poginula dva pilota Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Sućut obiteljima stradalih izrazili su predsjednik Zoran Milanović, predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković i premijer Andrej Plenković. Načelnik glavnog stožera admiral Robert Hranj naložio je provođenje temeljite istrage. Na otoku Braču novih je 9 osoba pozitivno na koronavirus. Nalaze se u samoizolaciji i u stalnom su kontaktu s epidemiolozima, doznaje se iz stožera civilne zaštite. 9 novooboljelih osoba bilo je u kontaktu s jednim mještaninom kojem su išli u posjet nakon što se iz splitske bolnice gdje je bio hospitaliziran vratio kući na Brač. Nakon što se otkrilo da je bivši pacijent zaražen koronavirusom, jučer su uzeti brisevi svih njegovih kontakata, od kojih je njih 9 pozitivno. Očito je Brač postao novo žarište koronavirusa, pogotovo kada se zna da će ukupan broj zaraženih biti veći s obzirom da zaraženih ima u Pučišćima, Nerežišću i Supetru. Vukovarsko-srijemska županija 10. je dan bez novooboljelih osoba od COVID-19 virusa, te je tako i dalje ukupno 40 oboljelih osoba. Trenutno u županiji je jedna hospitalizirana osoba, koja nakon ranijeg otpusta iz bolnice ima pogoršanje simptoma. U protekla 24 sata nema novih izlječenih osoba, te ukupno do sada imamo 28 izlječenih osoba na području županije. Također, u istom razdoblju je testirano 39 osoba, što iznosi ukupno testiranih do sada na području županije 1347. U samoizolaciji na području županije nalazi se 401 osoba, a tijekom jučerašnjeg dana zaprimljene su 2 prijave o kršenju samoizolacije, te s provjerom se utvrdilo kako su u oba slučaja prijave osnovane. Objekti za karantenu osoba te objekti za karantenu vozača kamiona u Vukovarsko-srijemskoj županiji su demobilizirani. COVID-19 ambulante osnovane pri domovima zdravlja su zaprimile 44 poziva sa sumnjom na bolest COVID-19 virusa. Od ukupnog broja pozitivnih na koronavirus u Vukovarsko-srijemskoj županiji je pozitivno 6 zdravstvenih radnika. Danas pretežno sunčano i toplo, vjetar većinom slab popodne i umjeren, južni i jugozapadni, uz obalu i zapadni, najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 21 i 26 Celzijevih stupnjeva. Svaki dan na vašem stolu domaći bijeli rezani kruh. Pronađite ga u Boso i NTL trgovinama. Svaki dan sa srcem od 1989. godine.
zasladite svaki dan uz najdraže kolače. Tradicionalni recepti i kvalitetni sastojci neodoljiva su kombinacija za naše domaće Mađarice. Dostupno u svim NTL supermarketima regije Istok i BOSO trgovinama. Stanić, d.o.o. Vinkovci. Iz Virovitice ne tako lijepe vijesti. Virovitička policija privela je 54-godišnjeg muškarca koji je 2 mjeseca javljao se 12-godišnjoj djevojčici. Slao je poruke i eksplicitne fotografije. Na svu sreću, pedofil je djevojčicu na profil koju je kontaktirao, profil taj je bio lažan. Sve to je otkrila jedna grupa iz Srbije i objavila to na društvenim mrežama. No, ispostavilo se da 12-godišnja djevojčica nije jedina žrtva ovog napasnika. U nastavku u prilogu donosimo priču. Pogledajte prilog. Najgora činjenica u tim svim porukama je taj dio da se tebi neko vozi oko kuće. Muž je odlazio na terene, u Švicarsku. Po 5 dana ja sam znala prestojati, tako reći, skoro prestojati cijelu noć na balkonu. S tim da smo stvarno djecu, kažem, ni djeca nisu bila onda u tom trenu u toj kući. Eto, micali smo ih na sve moguće načine. A sve je počelo 2013. godine. Prvi susret s nasilnikom Bernarda je doživjela na svom radnom mjestu u trgovini i od tada maltretiranje ne prestaje. Poruke, pozivi, fotografije eksplicitnog sadržaja, sve to unijelo je nemir u njezin život i život njene obitelji. Poruke su trajale, ajmo reći, nekakvi cijelo vrijeme, samo što smo mi imamo neka ta 3-4 broja koja smo odmah stavljali u blokadu, nismo jednostavno htjeli imati nikakve komunikacije s njime. Ove poruke su počele, mislim da 25.11. koje smo namjerno ostavili zbog istrage da se vidi. Da se vide i nismo stavili ništa u blokadu i sve smo pustili, neka ide svojim tokom. Znači, na tim porukama nikad ništa, općenito nikad ništa njemu nije bilo odgovoreno. Ni na jednu poruku, ni na jedan poziv. Ostao sam paf, ono, prvo nisam vjerovao. Ne znam, kasnije, ono, kad je kroz priču išlo ko to je, ko je taj čovjek vam tam, znači, poslije sam vidio, ne znam, kroz tu svu priču sam došao, znači, da je i mene zvao. Imam isto na telefonu, znači, ne znam, u 7. mjesecu i 8. mjesecu upućen poziv od njega, prvi put vidim ono sliku čovjeka, ne znam šta je, o čem se radi, rekao, zvao me, ako ne znam, nešto treba, nazvat će ponovo, ono. Na kraju se ispostavilo ko je i šta je. Iako je 54-godišnjak već nekoliko puta priveden u tom 7-godišnjem razdoblju i iza sebe ima više kaznenih i prekršajnih prijava, a imao je i zabranu pristupa Bernardi, sve to prekršio je po nekoliko puta. Iako je u samim početcima to bilo rijeđe, u zadnjih pola godine, ističu Bernarda i njen suprug, poruke i pozivi postali su učestali. Dnevno, znači to je... To je poruka za porukom stiže. Znači, to nema stajanja. Znači, ona nije odgovarala, znači, ni na jednu poruku. Ništa. To samo, vidite, ne znam, svakih, ne znam, 2-3 minute stiže poruka. To je brdo poruka. Pozivi, ne znam, 10 dana je zvao sa skrivenog broja svaku noć. Taman zaspiš, ne znam, 10 sati, 11, ozvoni prekine. Teško se nosi s time. Znači, ne znam, ugrožen je njezin život, ugrožen život, ne znam, moje djece, svega. Znači, to čovjek, to, ne znam, za mene taj čovjek nije normalan. Strah je postojao veliki, postoji dan danas. To kad je krenulo, evo, stvarno ono aktivno u 11. mjesecu, djeca nisu spavala kod kuće. To mogu iskreno reći, sklanjali smo ih na sigurno. A prema svemu sudeći, Bernarda nije jedina žrtva 54-godišnjaka, inače bivšeg policajca sa slatinskog područja. Neki dan je upao u zamku grupe zaštitnika djece koja ima sjedište u Republici Srbiji. Pod lažnim profilom ta se grupa predstavljala kao 12-godišnja djevojčica, a nakon 2 mjeseca izmjene poruka sve su objavili na društvenim mrežama. Modus operandi bio je isti kao i kod Bernarde. Slanje poruka, fotografija i video uradaka. Imamo jednu poruku od jedne gospođe ovdje. Mislim da je ona taj Terezino polje, ona nam se javila. Znamo još par žena koje jednostavno ne žele se izjasniti, boje se. U kratko vrijeme, eto kako je to sve krenulo po tim portalima i medijima, jednostavno sve je izašlo na vidjelo sad. Evo. Jer nakon što su otkrivene poruke, Virovitička policija provela izvide, ali i privela 54-godišnjaka.
Policijska uprava Virovitičko-podravska provodi kriminalističko istraživanje kojim je obuhvaćena jedna muška osoba s područja naše policijske uprave. Tijekom provođenja službene radnje došlo je do napada na službenu osobu. Radi se o kaznenim djelima iz područja spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djece. Kriminalističko istraživanje u odnosu na osnovno kazneno djelo još uvijek traje. Muškarac je u međuvremenu izbrisao profil na društvenoj mreži s kojeg se svakodnevno javljao. Očito, ne samo lažnom profilu maloljetne djevojčice i Bernardi. Do sada, svi koji su mogli, svoje zadatke su odradili. Red je na pravosuđu. A od ponedjeljka, 11. svibnja, mlađi osnovnoškolci i učenici od 1. do 4. razreda trebali bi ponovo sjesti u školske klupe. No, samo oni čiji roditelji pristanu na tako nešto u trenutnim uvjetima, javnost i struka su podijeljeni. Mi smo provjerili kakvo je stanje u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Pogledajte. Mija je učenica 1. razreda Vinkovačke osnovne škole Antuna Gustava Matoša. Kao i njeni vršnjaci, u svojoj prvoškolskoj godini na nastavi nije provela puno vremena. Prvo štrajk prosvjetara, a onda pandemija. Ipak s gradivom se dobro snalazi. Virtualna škola ne predstavlja joj problem. Ustajem se rano, onda gledam školu na trećem i da kasnije nešto radim. Nastavu je pogledala jutros putem televizije, a nakon toga vrijeme je za učenje i ponavljanje. Prava škola joj ipak nedostaje. Zato što nam učiteljica objasnila zadatke, ovako se sami moramo raditi. Bi li se voljela vratiti u školu sada se može? Da. Bi. Što ti nedostaje najviše osim učiteljice? Prijatelji. Isti odgovor dali bi zasigurno i svi drugi učenici, a među njima je i mi brat Ivan, učenik 3. razreda, kojemu također virtualna nastava nije problem. Probutim se doručkujem i onda imam školu na 3. gledam i onda nam učiteljice pošalje zadaću i radim onda. Kada zapnu oboje, kažu, uskače mama. A obzirom da su oboje osnovnoškolci nižih razreda, od ponedjeljka po odluci ministarstva imaju priliku sjesti ponovno u školske klupe. A prema odluci roditelja, jer je odluka na njima, povratak će ipak pričekati bolje dane. Istog su ustava i svi ostali roditelji učenika takozvane Lapovačke škole. Prema preliminarnim podacima provedene ankete, jednako je odlučio i veliki broj roditelja s područja Vukovarsko-srijemske županije, koja je osnivač 41 škole. Ukupno od 3412 učenika koji pohađaju nastavu od 1. do 4. razreda u školama osnovnim gdje je osnivač Vukovarsko-srijemska županija, da ukupno je zainteresirano 116 učenika. Stigli su i podaci za 7 vukovarskih i 7 vinkovačkih škola koje su prikupljeni posebno s obzirom na to da je u oba slučaja grad osnivač škola. Grad Vinkovci, imamo podatak u 3 škole, 19 učenika i grad Vukovar ukupno 25 učenika. To su ti brojčani podaci, što znači ukupno, znači na cijeloj Vukovarsko-srijemskoj županiji da bi bilo 160 učenika u školama. I javnost i struka po ovom su pitanju podijeljeni. Neki smatraju da djecu nije trebalo vraćati mjesec dana pred kraj školske godine. Drugi da neovisno o situaciji mlađe djeca trebaju školu jer im je lakše usvojiti gradivo u svoje učitelje. Treći smatraju da bi se trebali vratiti svih četvrti, da je djeci trebalo zaključiti ocjene i ranije privesti kraju ovu školsku godinu. Iz Vukovarsko-srijemske županije kažu spremni su ispoštovati sve preporuke i odluke ministarstva. Mi moramo onako djelovati, osnivači, kako je resorno ministarstvo reklo, i mi ćemo sve ispoštovati i uistinu nastojimo uz ova skromna sredstva koja imamo da ispoštujemo i nadamo se da će na najkvalitetniji i najbolji mogući način ova školska godina završiti. Osim što se mnogi pitaju kako će nastavnici isti dan držati i virtualnu i nastavu uživo, a vrijeme će po ministričinim riječima morati naći, upitno je i koliko škola uopće može ispoštovati zadane uvjete. Po podacima županijskog stožera, veliki dio zaštitne opreme podijeljen je zdravstvenim ustanovama. Nitko nije računao da će škola ponovno krenuti, a nabava je otežana.
Tako da taj dio što imamo, danas smo se dogovorili, kada budemo točan broj znali učenika, škola, gdje treba dostaviti maske, rukavice, napominjem i dezinfekciona sredstva, onda bi oni sa kamionima, odnosno sa kombijima, otišli i dostavili to školama. S obzirom da su današnji podaci preliminarni, ističe Mustapić Karlić, oni potpuni bit će poznati tijekom sutrašnjeg dana nakon što roditelji izjavom o službene svoj pristanak da djecu puštaju u školu. Iz županijskog odjela očekuju da će broj od 160 trenutno zainteresiranih do sutra biti još manji. A druga faza popuštanja mjera kreće i za ugostitelje. Od 11. svibnja također oni mogu početi otvarati svoje lokale. Za početak će smjeti raditi samo oni koji imaju terase i dalje se neće posluživati u lokalima, a svi će morati primjenjivati posebne mjere zaštite. U trećoj fazi otvaraju se i shopping centri, a dopustit će se i okupljanje do 10 osoba uz mjere opreza, naravno. Počinje i rad vrtića osnovnih škola od prvog do četvrtog razreda, a uvodi se i međužupanijski prijevoz, domaći letovi kao i otvaranje nacionalnih parkova za posjetitelje. Dakle, dobre vijesti. Pogledajmo kako to izgleda u Vinkovcima. Lijepe vijesti o padu broja zaraženih donijele su optimizam među građanima. Iza nas su već dvije mjere popuštanja, a ulazak u treću fazu očekuje se 11. svibnja 2020. godine. Naime, za taj period predviđa se otvaranje trgovačkih centara uz dakako poštivanje propisanih epidemioloških mjera, a također će se i omogućiti rad ugostiteljskih objekata, ali isključivo na terasama i otvorenim prostorima. Priupitali smo građane Vinkovaca jesu li im nedostajali kafići, barovi i drugi ugostiteljski objekti. Nego šta sanjam o tome? Hvala lijepa i ja čekam isto baš na to jer sam tu cijeli život u gostioni trošio kavu. Pio i ostale pića. Sad ćete si naručiti u kafiću kada ćete doći? Ja. Pa kapućino kava jer imam dijabetiku. Možda je malo i prerano da se otvore kafići, ali eto, pošto ljudi toliko žele, mislim da je to sasvim u redu takva mjera. Išto posebno, naviknili smo već u parku ovako sjediti. Čak mi je bolje ovako nego u kafiću. Iako bi za samo 4 dana u ponedjeljak 11. svibnja trebali ponovno otvoriti vrata gostima, vlasnici kafića, restorana i barova još uvijek ne znaju pod kojim će uvjetima to trebati učiniti. Nije im, kažu, dostavljen nikakav službeni prijedlog ili odluka nadležnih institucija kako će u doba pandemije zapravo raditi. Ne znamo na što trebamo biti spremni, ali još nemamo nikakve upute. Iskreno, nama niko, osim razmicanja stolova, nemamo nijedne upute. Ni stožera, ni nikog drugog. Čekamo u biti upute da budemo spremni. Imamo ni 11 točaka koje su sulude i koje ne drže vodu u nijednoj državi na svijetu, a kamoli u turističkoj Hrvatskoj. U zatvorenom dijelu kafića, restorana i barova epidemiolozi nisu spremni popustiti u daljnoj zabrani rada, odnosno spremni su dopustiti samo posluživanje gostiju na terasama. Ugostitelji kažu da nitko nije razmišljao o tome da za kišnih dana neće moći raditi, te da svaki takav dan za njih znači 0 kuna u blagajni. I ne samo za kišnog, već i vjetrovitog dana. No pitanje svih pitanja je kako pravilno držati socijalnu distancu. Kafići su kafići, kafići nisu nešto gdje se ljudi trebaju razmicati više i tu se ljudi druže i tu pravimo jednu sasvim drugu priču od onoga do sad što smo imali. Ljudi se u kafićima grle, ljube, piju i pjevaju, a ne razmiču jedni od drugih i ne gledaju preko nišana. Točke prijepora između države i ugostitelja mogle bi predstavljati odredbe epidemiologa da razmak između stolova na terasi mora biti 2 metra, te da za stolom mogu biti isključivo 2 gosta. Dio ugostitelja, onih koji nemaju terasu, neće moći raditi. Oni drugi pak, kažu, imat će toliko male prihode da nisu sigurni je li im se to uopće isplati. Razmak je skroz u redu, ali otvaranje terasa bez lokala nema smisla. Puno lokala jednostavno nema tu mogućnost da se širi, jednostavno će propadati obrti, propadat će lokali, propadat će... A propao bi kultni lokal u središtu Vinkovaca kojeg vodi ovaj ugostitelj. I to da nije bilo vlasnika lokala kojemu je u najgorim tjednima izolacije u borbi s koronavirusom izašao u susret. Ja i supruga živimo od ovoga i nemamo nikakva druga primanja. Jedino je u kom se mogu zahvaliti vlasniku lokala koji nam je izašao u susret, koji nam nije naplatio najam, koji nam jednostavno ima razumijevanja za situaciju i hvala mu za to.
Obistini li se ono što su epidemiolozi do sad dali naslutiti, veliki broj ugostitelja neće imati računicu koja bi dozvoljavala otvaranje, a razmak od 2 metra, kažu, znak je da će imati mogućnost postaviti samo trećinu od uobičajenog broja stolova koje inače imaju. Jednako tako, mnogi ugostitelji neće moći udovoljiti propisima koje je izdao Nacionalni stožer civilne zaštite, a kada će to moći, još nitko ne zna. A u vrijeme suživota sa koronavirusom važno je održati i stanje duha, kako stalno ponavljamo u dnevnom divanu. Dakle, slijedi dnevna objava evanđelja uz komentar svećenika. Pogledajte. Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: neka se ne uznemiruje srce vaše. Vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U domu oca mojega ima mnogo stanova. Da nema, zar bih vam rekao, idem pripraviti vam mjesto. Kad odem i pripravim vam mjesto, ponovno ću doći i uzeti vas k sebi, da i vi budete gdje sam ja. A kamo ja odlazim, znate put. Reče mu Toma: Gospodine, ne znamo kamo odlaziš. Kako onda možemo put znati? Odgovori mu Isus: ja sam put i istina i život. Nitko ne dolazi ocu osim po meni. Hvaljni si Mare, dragi smokvaši i smokvašice. Još uvijek se nalazimo u vaznenom vremenu i već neko vrijeme razmatramo Isusov govor sa posljednje večere, gdje on najavljuje svoju muku i smrt, ali i uskrsnuće. No važno je sada ove Isusove govore promotriti u liturgijskom vremenu u kojem se nalazimo. Nalazimo se, kao što smo rekli, u vaznenom vremenu, koje možda nekako ostane, koja često možda ostane onako sa strane. Kad je korizma, svi pričamo kako je korizma, odričamo se i tako dalje. Kada je došašće, pričamo o zornicama. I kada proslavimo Uskrs, ništa, zaboravimo i neka svatko ide baviti se svojim poslom kojim se inače bavi. Ne. Vazmeno vrijeme obilježava ne samo proslava Uskrsa, nego i priprema za silazak Duha Svetoga. I današnji evanđelj, kada stavimo u taj kontekst, gledamo kako Isus najavljuje kako će otići. Ovoga puta ne 3 dana u smrt, nego će uzaći na nebo. I učenici se, mi, Isusovi učenici, se bojimo, pa što će se dogoditi? Hoće li se opet raspasti cijeli sustav kao kada su Isusa prvi puta uzeli? I ovdje promatramo, u ovom kontekstu trebamo promatrati i današnje evanđelje. Isus kaže da odlazi na neko mjesto gdje će pripraviti i za nas mjesto. I kaže: u domu oca mojega ima mnogo stanova. I zanimljiva je ova riječ koju smo mi preveli kao stanovi. Izvorno ta riječ možemo prevesti kao mjesto prebivanja. I ona se još samo jednom spominje u Novome Zavjetu, i to par redaka dalje u ovom istom govoru, kada Isus govori: ako me tko ljubi, čuvat će moju riječ, pa će i otac moj ljubiti njega i k njemu ćemo doći i kod njega se nastaniti. To jest, kod njega ćemo napraviti mjesto prebivanja. Isus odlazi na nebo da pripravi mjesto prebivanja za nas, a mi u međuvremenu dok smo ovdje moramo napraviti mjesto prebivanja za njega i za oca. Nećemo ostati sami, nego Bog će prebivati u nama. Kako?
tako što ćemo ljubiti Isusa čuvajući njegovu riječ. I to je ono što mi ovdje pod smokvom pokušavamo. Razmatramo Božju riječ kako bi mogli ljubiti Isusa i kako bi u svome srcu, svojoj duši mogli napraviti mjesto prebivanja da Isus dođe. I ne moramo čekati vječni život, ne moramo čekati biološku smrt da bi otišli na nebo i tamo živjeli rajsko blaženstvo. To možemo već ovdje na zemlji, tako što ćemo čuvati Božju riječ, tako što ćemo razmatrati riječ Svetog pisma i pokušavati živjeti ono što Isus propovijedao. A Isus je propovijedao ljubav, darivanje sebe drugome. Uz ove pozitivne poruke došli smo do kraja još jednog dnevnog divana. Ostaje mi da vas lijepo pozdravim. Ostanite i dalje uz Plavu Vinkovačku i Hit dana. Ovaj put su to učiteljice i proći će sve to. Što je bilo nekad, bilo je. Cijeli svijet stao je, vrtio se dugo ljubavi, malo nek odmori. Dani danas traju predugo, srce još se nije naviklo, da zauvijek si moj, a nisi više svoj, kad na distanci smo. Koliko vrijedi jedan zagrljaj, sjeti se kad svemu dođe kraj, zažmiri broj do sto, jer proći će i to, proći će i to. Sam na rivi, a ti sam, prazan grad, cijeli dan. Prođe zima, prođe proljeće, fališ mi najviše. Dani danas traju predugo, srce još se nije naviklo, da zauvijek si moj, a nisi više svoj, kad na distanci smo. Koliko vrijedi jedan zagrljaj, sjeti se kad svemu dođe kraj, zažmiri broj do sto, jer proći će i to, proći će i to.